svima i dobrodošli u novi video koji snimam ja, Veseli dječak, nakon nekog vremena. Danas je 8.9. subota, prošao je i prvi tjedan škole, pa možda je bio red da kažemo neke nevjerojatne činjenice o školama, pa krenimo. Top 10 šokantne činjenice o školama. Činjenica broj 1. Strah od škole se naziva didaskaleinofobija. To je strah u kojem se neka djeca boje škole. Ali nemojte to iskoristiti za... Da. Ovo je država Etiopija u Africi. No jeste li znali da u Etiopiji ljetni praznici traju 12 do 15 tjedana? Što je otprilike čak skoro pa 4 puna mjeseca. Nevjerojatno, zar ne? Činjenica broj 3. U Finskoj ima posebni obrazovni sustav koji slovi zeleno najnapredniji. Tamo djeca idu u školu sa 7 godina, a čak do 13 godina djeca se ne daje ocjene. Što baš i nije dobro, ali ajde. Činjenica broj 4. U japanskim školama nema domara i čistača. Učenici čiste sami i uče se moralu. Činjenica broj 5. U Južnoj Koreji možete pohađati magisterij iz golfa i tekvandoa. A u Kanadi Viktorijino sveučilište University of Victoria kao jedan smjer svojim studentima nudi znanost o Batmanu. Šokantno. Da je tako lik popularan, ne bi li bolja bila spužvologija? Idemo dalje. Činjenica broj, ja mislim 6. Najstarije sveučilište danas je Ak Karaline koje se nalazi u gradu Fesu u Maroku i osnovano je 859. godine. Koliko je to daleko? Još prije nego što se Franačka država raspala, to jest malo poslije, ali u to doba. Nevjerojatno. Činjenica broj koja već. Običajna olovka koja se koristi za pisanje u školi može napisati čak 45.000 riječi ili povući neprekinutu dugu crtu u matematici poznato kao pravac koja bi dužila čak 56 km ili 56.000 metara. Sljedeća činjenica. Najstarija škola u Hrvatskoj je osnovna škola Antuna Ivana Kukuljevića koja se nalazi u Varaždinskim Toplicama. Ona je osnovana 1480. godine, dakle još prije nego što je Kristofor Kolumbo otkrio Ameriku i prije nego što je srednji vijek završio. Činjenica broj, ja mislim, već 10. U Americi su jako popularni žuti školski autobusi. Jeste li znali da u toj državi svaki dan 480.000 autobusa prevozi 25 milijuna djece? Izračunajte koliko djece dođe po autobusu. Ja mislim dosta. To je bilo to. Ako vam se svidjelo stavite like, komentar, share i subscribe. Vidimo se u sljedećem videu. Bok!